Molim, zastupnik Burić, izvolite. Da. Hvala gospodine potpredsjedniče Sabora. U ime kluba HDSSB-a molim stanku od 10 minuta zbog sljedećih razloga. Jučer je objavljeno, a vidim da se o tome danas ništa ne govori, objavljeno pozitivne i ohrabrujuće vijesti iz Europske komisije oko zatvaranja poglavlja 23. Međutim, nedavno je Ustavni sud Republike Hrvatske uputio Hrvatskom saboru svoje izvješće u kojem je konstatirao povećani stupanj pravne nesigurnosti objektivnog pravnog poretka i pravne nesigurnosti u ostvarenju prava i obveza građana Republike Hrvatske, te je povećanjem unutarnje, citiram sve, pravne nedosljednosti zakonodavnog poretka Republike Hrvatske ozbiljno narušeno načelo vladavine prava, najviša vrednota ustavnog poretka Republike Hrvatske. U situaciji u kojoj se nalazimo pred zatvaranjem i ovog najzahtjevnijeg 23. poglavlja, Hrvatski sabor se mora očitovati o konstatacijama Ustavnog suda Republike Hrvatske. Iz tog razloga tražim stanku od 10 minuta u ime kluba. Dobro, stanka 10 minuta. Nastavljamo sjednicu. Klub zastupnika HDSSB-a, gospodin zastupnik Dinko Burić, izvolite. Podsjetit ću vas da je od donošenja Lipanjskog ustava u 2010. u 120 brojeva Narodnih novina objavljeno 2660 različitih odluka, rješenja, naredbi, pravilnika, zaključaka itd. Među njima se nalazi i 116 zakona koje je u tom 11. mjesečnom razdoblju ovaj Hrvatski sabor donio. A od tih 116 zakona, zbog pogreške gospodina Šeksa, 103 zakona se pozivaju na krive, čak nepostojeće članke Ustava Republike Hrvatske. Hvala lijepa. Kao primjer ću navesti samo... Pa nećete više ništa navesti za primjer. Završili ste. Koji temelje na članku 151. koji ne postoji uopće u Hrvatskom saboru. Dobro, završili ste. Vrijeme vam je isteklo. Jesam, evo, završio sam. Zbog svega što ste napravili, gospodine Šeks, pozivam vas da bi bilo moralno da date ostavke na sve dužnosti u Hrvatskom saboru. Dobro. Da se ispričate zastupnicima Hrvatskog sabora i cijeloj hrvatskoj javnosti i da nadoknadite i materijalnu štetu koju je ona bezvredna knjižica koju nazivate Ustavom Republike Hrvatske prouzročila i građanima koji su je kupujući po 69 kuna, a i tiskali ste ju 1000 primjeraka nanijela. Dobro, hvala. Nisam siguran da baš od čovjeka koji je poznat polocirati, identificirati, uhititi možemo očekivati nešto moralno, ali vas pozivam da se što prije povučete sa hrvatske političke scene, jer je sve očitije da sve više gubite kompas i da nanosite sve veću i veću štetu kako sebi, tako i cijeloj hrvatskoj javnosti, ne samo Domovinskom ratu, nego Hrvatskom saboru i cijeloj Republici Hrvatske. Dobro. Ovako, ovo je krasna jedna zlouporaba poslovnika. A reći ću vam sljedeće. Neznanje koje ste pokazali sada je upravo zaprepašćujuće. I obmana koju ste pokazali ovdje za prepašćujuća. Nije Vladimir Šeks kao predsjednik Odbora za Ustav, Poslovnik i politički sustav samovlasno izdao pročišćeni tekst Ustava Republike Hrvatske, nego je jednoglasno višestranački Odbor za Ustav, Poslovnik i politički sustav na svojoj sjednici 6. srpnja utvrdio ove prošle godine utvrdio pročišćeni tekst Ustava Republike Hrvatske. Stoga je krajnje doista neumjesno mene pozivati na ove, sa ovim političkim kvalifikativima da ja dajem ostavku da nakladim štetu i slično. Neznanje ne opravdava. Neznanje ne opravdava. Ali zato doza nečega što spada u krajnje neumjereno, neukusno, to još manje opravdava. Nevjerojatno je upravo da kraj vrlo različitih stajališta i pravne teorije i prakse i kolektivnog tijela Hrvatskog sabora, Odbora za Ustav,
da vi meni idete imputirati jednu štetnu radnju. To je doista izvan svih granica. Izvolite. Dobro. Očito je da sam otvorio dobru temu čim ste ovako dugo se pravdali. Povrijedili ste poslovnik u svim njegovim odredbama, ali ja ću vam reći, gospodine potpredsjedniče, ja sam samo prenio konstatacije, ne moram biti pravnik, konstatacije Ustavnoga suda, evo tu je, Narodne novine broj 37/11, a u ovoj bezvrednoj knjižici ne piše da ju je priredio ovaj pročišćeni tekst Odbor za Ustav, Poslovnik i politički sustav, nego Vladimir Šeks. I u cijelom uvodnom tekstu vi pričate u prvom licu jednine, a ne u prvom licu množine. To je jedna stvar. Lagano je, gospodine Šeks, kad je su zasluge u pitanju onda sebi pripisivat, a kad su u pitanju odgovornost, onda to na kolektivno. To ste učinili i u onoj vašoj sintagmi. Locirati, identificirati, uhititi, transferirati. Hvala lijepa, dosta je vaših klebeta. Izvolite sjesti. Dosta. Nemojte vi mene isključivati, je to... Prema tome, gospodine Šeks, žao mi je samo što niste iskoristili onu... Izvolite završiti, nemate više pravo. Više izgleda nije dovoljno ambulantno, nego će treba stacionarno liječenje, jer svaka ovisnost uzme svoj danak, pa tako i ona koja vas pati prije ili poslije. Sada si pobjegao. Ti ćeš uskoro. Povrede poslovnika, gospođa zastupnica Đurđica Sumrak. Hvala vam lijepo, gospodine. Povređeni su članci svi ovog poslovnika. Vjerojatno, gospodin. Naprosto, ovo je patnja oskudice stida, morala i svega ostaloga, a molim vas lijepo, gospodine potpredsjedniče, da i nas isto na neki način zaštitite od ovog nasilja zastupnika koji koristi sva moguća sredstva da ovdje uvodi teror, i to verbalni teror, i svako bi se trebao zamisliti od nas zastupnika do koje mjere ovo trebamo dozvoljavati, a vas molim barem za opomenu ako ne može nešto drugo. Gospođa zastupnica Sunčana Glavak. Hvala lijepa, gospodine potpredsjedniče. Zastupnik je prekršio članak 209 poslovnika. Ja vas lijepo molim, gospodine potpredsjedniče, nadam se da dijelim razmišljanja i mojih kolega koji su ovdje u sabornici, da nas pokušate zaštititi, ako imamo način, od ovakvog konstantnog terora, a jednako tako upozorit ću ako netko nije čuo da je nevjerojatno da neko Ustav Republike Hrvatske naziva bezvrijednom ili bezveznom knjižicom. Gospodine potpredsjedniče, ja se nadam da mi u ovom domu imamo morala i snage da se suprotstavimo ovakvom nasilju i psihičkom maltretiranju. Hvala lijepo. Hvala lijepo. Sad ću zastupniku Buriću izreći opomenu. I dat ćemo sada riječ. Izvolite. Izvolite, zastupnik Burić. Dao sam vam riječ. Da vi ne određujete ko će mi dati prije, ja sam dao vama riječ. U redu je, u pravu ste, možete vi. Dakle, povreda poslovnika po članku 209. Uvažena kolegica priča o teroru, a ja teror nisam niti spomenuo. A ovo vam je preslika Narodnih novina 37/2011, koje su svojom odlukom ovo proglasili bezvrijednim tekstom, koji je unio skandal i koji je sramota za situaciju u kojoj se zakonodavstvo Republike Hrvatske danas nalazi, a to je zahvaljujući gospodinu predsjedniku. Sad vam izričem opomenu sa oduzimanjem riječi. Da. A ovo što ćete vi mene vrijeđati da je meni potrebno i osim ambulantnoga da je trebalo i stacionarno liječenje, to doista spada u jednu drugu sferu. Sljedeći vaš istup bit će udaljavanje sa sjednice Sabora za vrijeme ove sjednice. Samo prvi sljedeći istup. Kolega Vinković, izvolite. Sva sreća da je Goli otok zatvoren.
Pozivam se na članak 211 gdje ste prekršili cjelokupni članak, jer u svom objašnjenju kao predsjedavajući ove sjednice niste dali nikakvo objašnjenje, nego ste zastupniku praktično odgovarali i replicirali. S druge strane, pozivam se na članak 209 gdje, obzirom da kao saborski zastupnik nisam zadovoljan ovim danim objašnjenjem, tražim da se dostavi mišljenje Odbora za Ustav, Poslovnik i politički sustav u roku od 24 sata i tražimo raspravu o ovom pitanju. Jer očigledno se radi da je Hrvatska u ovom trenutku zemlja bez važećeg Ustava i da jednostavno na djelu nije nikakav teror, nego na djelu nije odvojenost zakonodavne, izvršne i sudske vlasti. Ako sumnjamo u odluku Ustavnog suda, onda je to jasna poruka i za poglavlje 23 i za ulazak u Europsku uniju, ali Boga mi jasna poruka organiziranom kriminalu. Ovo je zemlja bez zakona, odnosno zemlja bez zakonja. Hvala lijepo. Hvala. A vama se ne sviđa teror? Ništa više, zastupniče Burić, nema više nikakve riječi. Ništa više, nema nikakve više, ovo nećete izvoditi ovdje nikakve ovakve, da ne kažem kakve vratolomije, nećete pretvarati, neću vam dopustiti da hrvatsku sabornicu pretvarate. Ništa više. Teror, to je pravi. Gospodine predsjedniče, ali vi to morate učiniti sukladno poslovniku. Potrebno. Hvala lijepa. Vi to morate učiniti. Već sam vam izrekao opomenu sa uzimanjem riječi. Sad vam izrečem mjeru, prekidam sjednicu, izrečem vam mjeru udaljenja sa ove sjednice. Visoka razina nervoze, rekao sam vam što vam treba. Zastupnik Zoran Vinković, izvolite. Tražim stanku u ime kluba HDSSB-a u 5 minuta. Ne može. Stanku od vas. Ne može. Iz tih razloga se ne može dati stanka. Nastavljamo sa sjednicom. Možda onda dižem povredu poslovnika. Ništa. Ne možete ništa. Hvala lijepo. Nastavljamo sa sjednicom. Prema zakonu, izmjenama i dopunama zakona o doplatku za djecu, državni tajnik Stjepan Adanić, izvolite.